večer, evo, uistinu i ove godine to zadovoljstvo i meni čast da vas pozdravim od ovog događaja. Svakako ovaj događaj spada u red značajnih događaja u Širokom Brijegu tijekom svake godine, pa evo, ovo je, kažu, 20. izbor sportaša na ovaj način, a sad moguće da je bilo prije nekih izbora, najvjerojatnije da je moja ovdje zadaća nije teška, jako cijelu godinu podupire naše sportaše, a činim se i po ovim rezultatima da imamo šta podupirati i to ćemo raditi i ove tekuće godine. Široki Brijeg iz godine u godinu što se tiče i sporta potvrđuje se rezultatima svjetskih razina, a i na domaćem terenu ovdje dosta dobro stojimo. Ja ovom prilikom čestitam našim sportašima, prvom redu njima, zahvaljujući njima. Imamo takve rezultate, pa poslije toga svakako i njihovim trenerima, sponzorima koji u Širokom Brijegu imaju razumijevanje za podupiranje sporta, a evo mi iz institucija trudimo se maksimalno koliko možemo da podupiramo naše sportaše. Evo, u prvom redu trudimo se da stvorimo što bolju infrastrukturu, dosta smo toga napravili, a treba nam još nekih objekata sportskih i trebamo raditi na tom da omogućimo što većem broju mladih da imaju mogućnost baviti se sportom. Bez obzira, bilo to rekreativno, bilo to natjecateljski, u svakom slučaju danas je lijepo, gotovo način na koji se živi, to je potrebno da mladi svoju energiju i talente pokažu u onomu za što im je i Bog dao. Ja sam uvjeren da ćemo i ove godine postići rezultate u svim sportovima i ovom prilikom evo, želim svima sportašima koji su se natječu da postignu željene rezultate, pa ćemo iduće godine se vidjeti ovdje po ovom prigodom ovo. Živjeli i uživajte i proglašavam ovu večer otvorenu. Živjeli vam!